Poštovani gledatelji, dobrodošli u rubriku Uključi se, odnosno Uključi sve. Evo, mi u večerašnjoj emisiji imamo dobar prijedlog kako se uključiti i pritom učiniti dobro djelo. Evo, u našem studiju pozdravljam gospodina Dalibora Dobrisavljevića, voditelja, i gospodina Josipa Cepaka, volontera Remar centra. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Remar centar dolazi od riječi remar, što znači rehabilitacija marginalaca. Osnovan je još 1982. godine na sjeveru Španjolske. Do sad je pomogao na stotine tisuća ljudi. Dakle. Od 98. djeluje u Hrvatskoj, a eto, imamo ga i mi u našoj Rijeci, na zametu u ulici Braće Monjac, broj 3. Dalibore, vi ste voditelj centra. Da, tu u Rijeci. Centar Rema skrbi o bivšim ovisnicima. Da, ovako, volio bi naglasiti da se bavimo rehabilitacijom i resocijalizacijom. Uh-huh. Prvenstveno ovisnik, ali ne, fokusirani smo biti na sve ljude koji se nađu na jednoj margini društva, sticajem okolnosti, situacija, jel, životnih. To su često, jel, da, ovisnici kako o drogama, tako o alkoholu, danas sve više i više o kocki, ljudi koji su zbog svojih nekih osobnih ili životnih situacija došli do te jedne situacije da nema gdje da budu ili sa kim, koji su možda odbačeni od obitelji ili od društva, jel, ljudi sa problemom PTSP-a, oboljeli od PTSP-a, kojih je danas isto jako puno, i da mi njih skrbimo. U biti imamo naše kuće tu na području Hrvatske, tu u Rijeci, imamo u Rijeci i u Pazinu, to je pokraj Pazina jedno mjesto, Baruni se zovu, tu imamo jednu istu kuću za prihvat. I koliko je korisnika u Rijeci? U Rijeci sad ima, trenutno je 10, 12-oro inače u Rijeci sad, danas je trenutno 10-ak. I to su ljudi koji su započeli jedan program kod nas, jel, rehabilitacije. Kad kažem rehabilitacija, mislim na jednu totalnu obnovu tijela i duha i duše, jel, smo kao jedna takva cjelina i zahtjeva se radi na svakom polju, jel, pojedinačno. Mm-hmm. Tako da, jel, Josipe, vi najbolje svjedočite o uspješnosti ovog programa. Naime, vi kao bivši korisnik, a danas volonter, pomažete onima koji dolaze u Remar. Da, točno, tako je. Ja sam uključen kao volonter u sve radove zajednice, pa tako i u dolazak novih štićenika, to jest korisnika zajednice. Naime, ne znam kako da kažem, ovdje u Rijeci dolaze ljudi već koji su upućeni u naš program, u neki naš red koji zajednica ima, da se mogu lakše oni snaći kad dođeju raditi, funkcionirati ovdje, da bi mogli pomoći, tj. I drugima, da bi mogli našu zajednicu zdignuti na jedan nivo. Koliko vas ima volontera? Dakle, čuli smo štićenika, korisnike ima 10 do 12, a koliko ljudi dakle, radi oko njih, pomaže im? Pa gledamo tako da smo uvijek u paru, da su jedan stariji momak sa jednim novim momkom, tako da mogu oni zajedno, jer mm-hmm. da mogu jednostavno u pravilu po našem programu funkcionirati, da se mogu izgraditi u jedne ugodne i dobre osobe, ali dostojne svakog čovjeka, tako da se gleda da su uvijek u paru, da nikad nije neko sam. Mm-hmm. Tako ajmo reći, ako je 6-7 starih momaka, toliko ima i mladih, ovisno o poslu koje radimo, tako se ne dopunjujemo, pošto imamo tu blizu kuću u Barunima, tako onda idemo po te nove momke, pa im uključujemo ih u rad i nudimo im nove. Mm-hmm. Zanimljivo je reći da se sami financirate, dakle vlastitim radom i donacijama. Da. Znači, i to želimo promovirati u ovoj emisiji. Da, s obzirom da smo nevladina udruga, s obzirom da smo samofinancirajuća, da se financiramo prvenstveno svojim radom, također i pomoći, pošto ne stignemo za sve da se pobrinemo. Često tražimo i pomoć od raznih, jel, firmi i pojedinaca, tako da nam ljudi dosta izlaze sa pomoći na razne načine, tako da pomažu i sa hranom i sa još stvarima, jel, koje dobijamo. Napomenuo sam da smo samofinancirajuća, znači prvenstveno sav potreban novac nabavljamo tim što obavljamo razne usluge. Imamo jedan manji kamion, jedan kombi, i onda dečke rade te poslove, transporte, selidbe, prikupljuju namještaj koji nam ljudi daju. U biti, namještaj koje se u nekom situacijom stvari da je višak ili možda suvišan ili indizajn ili što već. Ljudi nas zovu, poklanjaju nam, mi to, ako ima neke manje popravke, popravimo i stavimo u funkciju i stavimo naše trgovine gdje prodajemo to. Koliko dugo djelujete na zametu?
Na zametu smo, mislim, 4. godine. Uh-huh. Sad, 4 godine, dobar odziv građana Rijeke i dosta nam im pomažu, mislim, možemo funkcionirati, tako da bi iskoristio ovu priliku, ovu emisiju, ja napelim da nam pomogu svi oni koji su voljni, koji imaju nešto što im je višaka iskoristivo i dalje se može upotrijebiti, da nas nazovu, evo, da pomogu na taj način, oprostite, ali mislim da, mi mislim da najbolja pomoć jeste pružiti na pomoć da mi pomogli dalje. Da, tako jasno. Da svaka pomoć upućena nama biti pomoć onima koji su u potrebi. Da, zato smo svi mi ugostili u našoj emisiji. A bili smo mi na zametu pa smo snimili lokaciju gdje se vi nalazite. Ja vjerujem da su naši gledatelji vidjeli taj natpis Remara, ali možda ne znaju što to znači. Pa evo, pogledamo sad prilog koji će im pokazati čime se vi bavite i koga smo sve tamo susreli, kakve su nam životne priče ispričali. Dobro. Remar je neprofitna organizacija koja svoj rad i opstanak temelji na dobrovoljnim prilozima i ostaloj pomoći, kako pojedinaca, tako i tvrtki. U prostorima organizacije trenutno živi 12 osoba, a najviše oni koji su imali problema sa ovisnošću o drogama i alkoholu. Jedan od njih je i Marko iz Zagreba, koji nam je ispričao svoju priču. Moj problem je bio droga, drogirao sam se, krao sam. A svašta sam radio, nisam bio dobro dijete nikako. Ono, došao sam nakon, s 19 godina sam otišao iz kuće. Počeo sam živjeti sam, odvojio sam se od roditelja. Ništa, snalazio se na ulici kako god sam znao, krao sam ljudima. Svašta sam radio, samo za novac. Taj novac bi trošio isključivo na drogu i na hranu. I ništa, ono, nakon, pa ono, ne znam, sigurno preko pola godine sam tako živio sam. I ono, nekako sve mi se više nakupilo i problemi s policijom i sa ovim i sa onim samim sa sobom u stvari. I ništa, odlučio sam, vidio sam da mi treba pomoć, da više to ne ide tako, da ne funkcioniram kako bi trebao funkcionirati. Marko se sam odlučio prihvatiti problem i suočiti se s njim. Nakon što se našao u bezizlaznoj situaciji, prošao komunu koju je boravio godinu dana, kada je izašao, više nije bio siguran može li biti dio zajednice u koju se vratio. Zbog nesigurnosti sam je odlučio da se ponovno vrati u zaštićenu zajednicu, a tada je čuo za Remar. Došao sam tu i ništa, opet ono, sve po starom, jer počeo sam opet učiti od drugih, od starih momaka, kako trebam živjeti neke ispravne te vrijednosti. I ono, nikako, sad sam tu, dobro se osjećam. Zdrav sam, ne drogiram se, mislim, padam, što je normalno, se naučio dići nekako iz svojih problema. Sam ne osjećam se da ovisim o roditeljima, ne živim s njima već preko 2 godine. Osjećam se odgovoran sam za sebe, za svoje posljedice i ono, nemam pojma. Nisam još završio ni školu, srednju, a ništa, ali ono, imam osjećaj da ništa nisam izgubio, da je sve tek ispred mene. Remar centar postoji u 75 zemalja svijeta, a terapija je podijeljena u nekoliko faza, odnosno programa. Ova riječka podružnica direktno je povezana sa Pazinskom. Naime, svaki od ovisnika prvo ide na program u Pazin, nakon čega dolazi u Rijeku, koja je drugi korak oporavka. Ono što je specifično jest da svega 20% prijavljenih osoba završi program u potpunosti, te se resocijalizira, što bi otprilike bila svaka 10. osoba. Moj životni put, evo, ja sam vam kao prvo, bio sam u zatvoru 4,5 godine, jel, zbog droge, zbog krađa i sad to se riješilo. Izašao sam van u 6. mjesecu, sad je 14. godine i put je krenuo dobro, sve je krenulo dobro, ali nakon 2 mjeseca sam izgubio posao, nisam imao novaca da platim doma stanarinu, roditeljima izbacili me van. Bio sam mjesec dana na ulici, po Zagrebu sam luto prosio, molio za neku sitnu lovu i jeo sam po pučkim kuhinjama, jel. I nakon nekog vremena molio sam spao sam u vagonima napuštenim na željezničkom kolodvoru. Jel? I molio sam se Bogu svaku večer da mi pruži još jednu priliku i pružio meni kako financijski i tako sve. Ali sam ja sve to potrošio. Znači za kocko, zapio ili ko zna kako. Jel? I nakon toga sam ga molio za još jednu priliku stvarno zato jer sam bio na dnu, htio sam se i ubiti, svašta, imao sam svoje ciljne misli. I pružio mi priliku tako da u pučkoj kuhinji sam čuo za Remar centar. Remar centar kroz aktivan rad za svoj ostanak svakog od pojedinaca, ali kroz vjeru, molitvu i duhovnu obnovu, pokušava pomoći svim ljudima koji se nađu na margini društva. Ujutro bavimo se molitvom, imamo čitanje, bavimo se molitvom i dalje idemo radnim danom. Jel? Mi smo kršćanska komuna koja se bavi da prikupljamo donacije, jel? Samo od toga živimo. Mi smo jedini tu i
ne hranimo se, mislim, preživljamo od donacija firmi i pojedinaca. Jel? Znači, restauriramo tu namještaj, odvozimo, ljudi nas zovu za selidbe, ako treba imamo jedan komed, imamo svoju ekipu koja je na kamionu, imamo ekipu koja restaurira, imamo ljude koji kuhaju, koji su u dućanu, koji prodaju, tako da je sve isplanirano nekako. Korisnici se u centru mogu zadržati koliko to žele, ali neki prosjek je oko 1,5 godinu. Nakon toga zajednica im pomaže da se opet uklope u društvo, da se socijaliziraju i pronađu posao. Tu je dakako i prilagodba obitelji, ako je imaju, što je također zahtjevan proces. Remari omogućuje zaštitu, mir i ponovni pronalazak sebe i pravog puta. Vidjeli smo terapija, se ovdje zahvaljujem se prije svega moram reći vašim korisnicima koji su nam ispričali svoje životne priče. Nije jednostavno stati pred kameru i govoriti o svom životnom putu, ali oni najbolje svjedoče o tome da je promjena moguća. Čuli smo da je to težak posao, vi to najbolje iz vlastitih iskustva, iz onoga što proživljavate svaki dan i što vidite oko sebe možda i bolje znate. Treba reći, naglasiti ovdje, čuli smo, terapiju provodite sami, dakle bez nekakvih stručnih djelatnika medicinske ili psihijatrijske, psihološke struke, dakle sami bez lijekova, dakle proces odvikavanja ide bez lijekova, u pozadini svega je radna terapija i vjera. Je li vjera preduvjet ili kako možete vjera reći? Nije preduvjet. Ovo bi da je osnovna stvar. Radna terapija, u biti radna terapija sklop jedne moralno-tjelesne rehabilitacije i bitno je da se čovjek nauči novim nekim iskustvima i zanatima i da se poduči da može da se skrbi sam za sebe. Mislim da je neophodno da spoznamo problem koji nas se doveo u tu situaciju u kojima se ljudi nađu, da dobro istražimo sebe i mislim da nam riječ Božija, to je Biblija kao vodič i koju prihvatamo kao autoritet, nam može najbolje pokazati to tko jesmo i koji su problemi i gdje je najbolje raditi i pronalaziti i rješenje za taj problem koji je u svakom od nas, mislim. Tako da radne terapije je onako jedan dio da se ljudi mogu pripremiti za jedan život van jednog dana kad izađu iz zajednice, onaj ko se odluči za to, također isto moguće da ostane, pomaže drugima i da i drugi pronađu izlaz koji si ti osobno pronašao. Ja? Josipe, čuli smo, vi ste nakon procesa rehabilitacije ostali raditi kao volonter. Do kad ćete ostati, kao je plan? Pa nema plana. Sam toliko zahvalan što su vam pomogli u mom oporavku i Remar centru sam zahvalan i zahvalan sam najviše vjeri u Gospodina što mi je ulio mene jednu vjeru jaku, čvrstu, u jednu osobu koja se osjeća sigurno i mirno i ovdje se osjećam u potpunosti vrijedan i koristan i pomažem drugim ljudima i mislim da to sve ima smisla za moj život, pa tako kako Bog odluči dalje, ja ću onda tim putem ići. Krasno. No. Dečki su uglavnom svi iz Hrvatske i moramo reći da imate ovdje u Rijeci samo muške korisnike. Da. Ja bih vas ispravio, dođu dečki izvana, iz okolnih zemalja, iz regije, imamo i iz Srbije, Bosne, Makedonije, Bugarske, jel, dođu sa svih strana. U biti, pošto smo međunarodna udruga, onda šaljamo isto tako iz Hrvatske, znamo slati dečke za Italiju, za Španjolsku, Švicarsku, Njemačku, jel, pošto imamo i tamo kuće. Tako da radimo na tome da ljudi ne budu istim sredinama odakle dolaze, jel, da budemo za početak bolje malo udaljeni. Jel nije dobro da opet iz koje sredine je došao da boravi dalje u njoj za jedan uspješan tok rehabilitacije. Jasno. Vidjeli smo na snimkama koje smo snimili na Zametu kako djelatnici i korisnici izvode poslove na restauraciji namještaja, popravci električnih aparata, kako im to ide, znaju li? Da, pa manje više to su iskustva od prije ostala. Samo su se sad još dečki usavršili, ovdje imaju dovoljno vremena da mogu provjeriti svoje znanja. I znači od nas starijih koji smo ovdje već isprobali sve to, tu tehniku, znamo kako je i najbolje nešto popraviti, nešto staviti sa strane i pričekati. Tako. Dolaze nam i ljudi izvana, volonteri svakakvi, sa svakakvim znanjem i pomažu nam i oni. I tako, uvijek su otvorena vrata svima koji žele da nas malo pouče.
Da, ja molim našu režiju da nam stavi broj telefona. Naime, Remar centar nalazi se u Braće Monjac broj 3. Broj telefona je 051-633-971 za sve informacije. Za one koje žele doznati više, mogu posjetiti njihovu internet stranicu Remar Croatia, dakle remarcroatia.hr. Tamo također mogu dobiti sve informacije. Što vam, Dalibore, treba više na neki način građana koji će doći kupovati stvari koje imate ili građana koji će vam donositi stvari koje im više ne trebaju? Pa treba nam jedno i drugo, ja, nekako. Mislim, pozivamo sve građane Rijeke i regije, radimo tu na širem području, da nam pomognu ako ima šta viška, dobro je dalje se upotrijebiti, može se upotrijebiti za dalje ili ako treba neki manji popravak, mi smo voljni doći to preuzeti besplatno, srediti, popraviti što treba i dalje. Ili čak možda omogućiti pokloniti nekom koji je u potrebi. U većini slučajeva stavljamo našu trgovinu i prodajemo to. A također pozivamo i sve ljude koji ovako zanima možda neki antikni namještaj, neka starina, neki raritet, da dođemo u potraže kod nas sa trgovinama. Krasno. Evo, ja vam se zahvaljujem što ste došli u naš studio. Ja se nadam da će biti odjeka i da ćete imati, da će biti dobrih ljudi koji mogu pomoći. Naravno da ćete imati uspjeh u procesu rehabilitacije i resocijalizacije i da će biti puno ovakvih dečki kao što je Josip. Eto, i kao što su dečki koji smo vidjeli u prilogu, koji su našli pravi put i pobjegli iz ralja droge i drugih ovisnosti i danas idu pravim putem naprijed prema svom životu koji je tek pred njima, kao što smo čuli. Hvala i puno uspjeha. Dakle, poštovani gledatelji, Remar centar, Braće Monjac 3, Rijeka, na Zametu se nalaze. Nazovite ih ukoliko imate stari namještaj, električne aparate ili bilo kakve proizvode koje vam više ne trebaju. Naravno i donacije u hrani dolaze u obzir. 633-971. Također, ako želite kupiti nešto, posjetite njihovu trgovinu i na taj način pomognite radu ove udruge. Hvala vam što ste bili u emisiji. A vama, poštovani gledatelji, zahvaljujem na pozornosti. Bila je ovo rubrika Uključi sve, uključi se. Pa eto, uključite se i vi. Hvala, doviđenja.